S nama je u studiju Novog dana potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Čuli smo jučer sve detalje ovih aduta izbornih i programa. Je li realan? Bilo je jako puno obećanja, pogotovo da. Kad je riječ o plaćama, mirovinama. Vidite, mi ne da je realan, dakle mi se pozivamo na naš program iz 2020. koji smo više od 90% realizirali. Dakle, mi smo jedina stranka koja radi i piše program i pišemo ga već izvjesno vrijeme, a nasuprot tome imate nekakve parole koje nemaju nikakvu pozadinu u analizi, u onome što je realno, što nije. Mislim da hrvatski građani to prepoznaju, jer u konačnici vi nikad niste imali jednu vladu koja je u cijelom svom mandatu po svim istraživanjima javnog mišljenja uživala veliku podršku, daleko veću nerijetko kao zbroj podrške svih ostalih naših oponenata. To ne pada s neba. Ljudi vide tko je ozbiljan, tko promišljeno donosi odluke, tko radi. I s druge strane imate ove koji, ne znam, mogu sad obećati da će osvojiti olimpijske medalje u Parizu ove godine, ali nema ničega zašto se možete uhvatiti da biste im povjerovali. E sad, izbori su tu da. Uvijek test i rizik i za one koje sad vidimo i koje možda više nećemo vidjeti u politici i za vas koji ste dugo na vlasti, a izbori su vam test povjerenja. Dakle, izbore dobiva onaj koji uspije skupiti 76 članova podrške. Hoće li to biti moguće s ovim partnerima? Imate li već strategiju što ako neće? Mislite li da se to može riješiti u izbornoj večeri? Ma vidite, parlamentarni izbori, za razliku od svih drugih izbora, su izbori gdje građani stvarno, i to na cijelom teritoriju Hrvatske, i do sad se to pokazalo, uvijek glasuju racionalno. Dakle, ovo nisu izbori za mis. Ljudi znaju da o tome tko će voditi Hrvatsku u sljedećem razdoblju ovisi njihov standard, njihovi životi u smislu boljih i kvalitetnijih uvjeta za njihove obitelji. Računaju s tim da će koristiti sve ono što smo ostvarili u ovom mandatu, a to je da smo se duboko integrirali u Europu, da smo utjecajni na europskoj razini, da možemo dobiti, ostvariti ono što smo nekad mogli sanjati već prije nekih 7-8 godina. Neke stvari koje su danas ovdje postale normalne u smislu da je Hrvatska veliko gradilište, da Hrvati putuju slobodno po cijeloj Europskoj uniji, da mogu bez viza putovati u Ameriku, da smo itekako prisutni tamo gdje se donose odluke na europskoj razini, što pak sve ima utjecaja na naš standard, na sredstva koja dobivamo, koja povlačimo, na pakete europskih fondova koji se dodjeljuju Hrvatskoj, a onda opet mi ovdje imamo jaku ekipu po svim resorima koja ta sredstva povlači. Dakle, ljudi to vide. Prema tome, ja sam siguran da će građani i ovaj puta odlučiti na način koji im jamči stabilan razvoj, koji im jamči gospodarski rast, jer sa čime bi to mogli realno uspoređivati? Sa, ne znam, posljednja vlada prije nas je bila ova Milanovićeva, koja praktički je po svim pokazateljima, dakle, to su vam neusporedive brojke. Dobro, ali ima ljudi koji žele promjene i sad rijeke mogu, pravde zapravo okupljaju one koji žele promjene. Ja to mogu, apsolutno mogu to s jedne strane razumjeti, ali koje su to rijeke promjena ili ne znam kako se zovu, koje vam nude Grbina, Beljaka, Čačića, ne znam, Mrak Taritaš. Dakle, to su ljudi koji su već
ili s jedne strane isluženi ili nemaju rezultata. Dobro, vi ste isto veteran. Da, ali čujte, oni nisu vodili proces ulaska u Schengen. Oni nisu bili u prilici... Kako nisu? Mi smo u Schengen mogli od 2013. godine, pa nisu ni znali da, što treba raditi da bismo ušli u Schengen. Dakle, imali su 85 milijuna eura za fondove europske da se opremi granica. Ne da nisu povukli ništa, nego nisu ni vidjeli da postoje ti fondovi. O tome vam ja govorim. Ono što... Mi imamo ekipu koja sve iščitava, koja pregovara. Dakle, mi smo više puta bili na razgovorima za opremanje i granice i u drugim resorima, nego što oni, primjerice, ako uspoređujete moj resor, pa tamo nitko nije znao koji je bio moj prethodnik. Ono što naglašavaju bez toga ne ide. U centralnoj lijevoj koaliciji, dakle, neki procesi su započeti davno prije, ali uspoređujući ovu gospodarsku situaciju, gospodarska situacija je, kažu vodstvu SDP-a, bila neusporediva, dakle, uopće prilike koje su imali oni dok su bili na vlasti. Vidite, u odnosu... na njihovu žalost, ja sam bio u vladi koja je bila prije njih, koja je postavila temelje za, dakle, ono što je bilo najgore u gospodarskoj recesiji je zapravo zadesilo vladu HDZ-a prije SDP-a. Sve druge države, tu su se postavili temelji za gospodarski rast, međutim taj rast kod nas ili izlazak iz one velike globalne krize kod nas traja upravo zbog te vlade 4 godine duže nego u svim drugim zemljama Europske unije. Prema tome, ja uporno pokušavam poslati tu poruku, to nisu ljudi koji znaju rješavati probleme. Nisu znali, ne znaju danas, a neće imati prilike ni pokazati neznanje sutra. Recimo da ste krenuli u kampanju na neki afirmativni način, nabrajući sve ono što je vlada i učinila. I nastavit ćemo tako. Je li vam predsjednik Milanović s manevrom koji je učinio ipak pomaknuo na neki način komunikaciju u kampanji, budući da, evo, pratili smo i sabor HDZ-a, gotovo da nije bilo sugovornika koji ga nije spomenuo? Pa čujte, nama je on pomogao u dijelu da možemo sad podsjećati na te velebne rezultate njegove vlade. Nešto sam spomenuo. Spomenut ću da je u njegovom mandatu su mirovine porasle za 12 eura, u našem za 233, da su mu plaće porasle za 24 eura, u našem za 490. U tom dijelu nam je pomogao. Što se tiče te koalicije koja ga podržava, oni zapravo nisu imali na ovim izborima sa čime izaći. Dakle, oni nemaju ljude. Ja bih sad ovdje, što je normalno za parlamentarnu kampanju, htio razgovarati sa nekim tko je njihov kandidat za ministra unutarnjih poslova ili za ministra obrane ili drugi kolege za ministra vanjskih poslova. S kim razgovaraš? Mi uopće ne znamo ko su ti. Dobro, i vi ćete vjerojatno schemu ministarsku mijenjati. Naša schema se više manje zna. Ona se više manje zna i mi smo svi na svojim poslovima pokazali rezultate i ok, vlada će se formirati nakon izbora. Ali ajmo sad razgovarati što smo mi radili, s kim. Ko su ti naši izazivači? Tko je moj izazivač, volio bi znati. Kako mislite da se nose sa, dakle, kandidatom za premijera? Tu postoji sad niz kreativnih rješenja kako retorički, dakle, izbjeći ono što je zabranio Ustavni sud. Jedino što oni žele izbjeći, to je da se govori o njima. O Grbinu, o Beljaku kao, ne znam, nekakvoj novoj snazi ili ljudima kojima Hrvati trebaju povjerovati.
Pitala sam vas što ako u izbornoj noći ne bude dovoljnih 76, kreću onda teški pregovori od ovog vašeg desnog spektra. Tu su Domovinski pokret i Most. Vidite, ja sam siguran da HDZ ima najjači koalicijski potencijal i pred zadnje izbore smo morali odgovarati na pitanja. Prvo, i tada su ovi oponenti čak po nekim anketama i vodili, pa je bilo s kim ćete koalirati, pa je bilo, ne znam, poruka iz tadašnje Škorine koalicije, može HDZ bez ovoga ili bez onoga. Na kraju se pokazalo da su građani glasovali racionalno. Ja očekujem isto to i na ovim izborima. Ako bude trebalo točkasto jedan ili dva glasa, hoćete li uopće ići u pregovore s Domovinskim pokretom, Mostom? To su hipotetska pitanja. Mi smo stvorili prošli puta čvrstu koaliciju koja nije bila više od 76-77 mandata sa našim partnerima. Pokazali smo razumijevanje i za njihove specifične programe. Svaki tjedan smo se nalazili, razgovarali o politikama, o rješenjima. Prema tome, HDZ se tu pokazao kao odgovoran partner, iako smo zapravo mi davali dinamiku svih tih procesa kao daleko najjača stranka. Ja tu stvarno ne vidim zašto bi to bila nekakva posebna tema. Vidjet ćete da će građani, kao i uvijek, na izborima glasovati prije svega zbog sebe. A kad glasuju zbog sebe, onda glasuju za one koji im mogu isporučiti rezultate, što mi činimo evo već 8. godinu. Sve pitamo oko tih koalicijskih potencijala. Zanimljivi su neki odgovori iz Domovinskog pokreta. Rekli su nam da nije istina da im je HDZ bliži od, dakle, lijeve centralne koalicije, jer tu su neke teme oko ekonomije, oko gospodarstva, oko kojih se mogu naći unatoč ovim svjetonazorskim temama. Dobro, ja ne znam za te izjave, ali ako su iz Domovinskog pokreta rekli da im je bliža lijeva opcija, a imamo ono iskustvo da su zapravo pomogli da Milanović pobjedi Grabar-Kitarović, onda to mogu samo prihvatiti kao činjenicu koju ste mi vi iznijeli. Idemo malo o ženama na listama. Dakle, HDZ nema na većini lista, dakle 10 lista, nema ovu kvotu od 40% žena. To bi značilo 6 kandidatkinja. I vjerojatno ćete platiti tu novčanu kaznu. Evo, to je znači 6.636 eura za jednu izbornu listu. To HDZ-u nije problem kao stranka, imate novca. Međutim, što je s rodno osviještenim politikama? Pa vidite, ako govorimo o rodno osviještenoj politici, vi to pitanje postavljate članu stranke koja je prva dala predsjednicu Republike, koja je prva dala predsjednicu i jedina, i predsjednicu vlade i predsjednicu županijskog doma tada Sabora, koja ima potpredsjednicu Europske komisije i potpredsjednicu Europske pučke stranke, koja je dala glavnu tajnicu Vijeća Europe, koja je dala predstavnicu u revizorski sud Europske unije. Gdje su ti zagovornici rodno osviještenih politika koji su toliko promovirali i zapravo i kandidirali žene na najodgovornije pozicije, ne samo u Hrvatskoj, već i u inozemstvu? Da, ne kažem da ignorirate žene, ali niste ispoštovali tu kvotu. Mislim, na liste se biraju najbolji, dakle oni koji će donijeti pobjedu. Znate i sami da je sastavljanje lista nešto što uključuje konzultacije od najnižih temeljnih ogranaka, županijskih i tome slično. Ono što mi uvijek postignemo, a postigli smo i u ovom mandatu Hrvatskog sabora, to je da imamo saborskih zastupnica više nego što ima saborskih zastupnica ukupno kad govorimo o svim ostalim političkim strankama. Tako to će biti i ovaj put.
Dobro, premijer je jučer rekao da će, da očekuje da će biti trećina zastupnica u klubu. O tome vam i govorim. Međutim, jeste li tu svjesno kršili zakon? Vidite, mi smo vodili taj proces na način da smo uvažavali, morate uvažavati i mišljenje terena. Birate najbolje. Ja osobno bi volio da je drugačije. Znate, ja vam živim u matrijarhatu, imam ženu, dvije ćerke, unuku, meni je to normalno, ali evo, ovaj izborni ciklus se pokazalo da imamo manje nego što bismo htjeli, što je predviđeno, ali siguran sam da ćemo to izbalansirati ne samo u pozicijama u Saboru, nego kasnije i u hrvatskoj vladi. A ima li HDZ uopće osvješten taj kriterij, budući da ni vidite, žena generalno u politici nema dovoljno, pogotovo kad vidite da postoje akteri koji vrijeđaju žene, koji im govore najgore stvari, pa ja recimo ne mogu razumjeti žene koje je netko izvrijeđa, onda idu za njim. To mi je, mislite recimo, na predsjednika Milanovića i na članice koalicije Rijeke pravde? Vidite, te izjave su čak dovele po meni do nedovoljno oštrih, ali ipak dovoljno jasnih poruka i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. Vi ste na čelu šeste izborne jedinice, ona je sad prekrojena, pa je teško uspoređivati rezultate od prošlog ciklusa. I nekako je ministarska, dakle, osim vas, još trojica ministara, dakle, Vili Beroš, Marko Primorac i Radovan Fuchs. Što očekujete? Pa očekujem pobjedu, naravno. Ja sam zadovoljan sa kolegama na listi, sa nekima sam poput Davora Ive Stiera radio vrlo intenzivno na ulasku Hrvatske u NATO savez, na ulazak u Europsku uniju, pa čak i ovo oko Schengena. Stier je na ovoj parlamentarnoj razini, pogotovo Vijeća Europe, davao svoj obol zajedno sa našim europskim zastupnicima u Europskom parlamentu. Sa drugima surađujem u raznim krizama, kao što je bila COVID kriza. Ministar Primorac je mlad ministar. Ja sam recimo mislio da je Zdravko Marić možda nezamjenjiv, ali Primorac se pokazao sjajnim. Fuchs je sigurno ministar koji je najviše uložio u obrazovanje, u 800 vrtića, u obnove škola, tako da mislim da je to jedna ekipa koja jamči odličan rezultat HDZ-a u šestoj izbornoj jedinici. I sad jedna tema, manevar koji je poduzeo predsjednik Republike uključivši se u kampanju. Jedan od povoda bio je novo izabrani, dakle, Ivan Turudić. Predsjednik izražava nevjericu da je Turudić mjesec dana nakon što mu je auto propucan, da se uopće dogodila ta situacija, da su pronađeni meci. Ali on se i poziva na neke informacije, koje, da on neke informacije iz obavještajnih ima, ja ih krugova. Nema, kojih ima, onda nekih podijeli javnosti, pa da zatvorimo tu priču. Dakle, gospodin Turudić, prema njemu se odnosi kao prema svakoj žrtvi kaznenog djela, provodi se kriminalističko istraživanje i ja u ovom trenutku nemam ništa novo što bi na tu temu mogao kazati. Onako. A htjela sam vas samo pitati tehnički, budući da je takav odmak vremena, dakle, to se dogodilo prije više od mjesec dana. Ja to ne znam. Vi sad nešto što je rekao Milanović. Ma i on je nama Milanović to potvrdio, da. Vidite, to je nešto što će se sad sigurno, ako netko ima informaciju kad je bilo, onda bi policiji bilo puno jednostavnije. Ali je li... Ja vam ponavljam, to nisu stvari koje se na taj način komuniciraju, pogotovo kad se koriste. Pa rekao je Milanović da je dobio blindirano vozilo, pa sam ja drugi dan rekao da je to laž.
Ali evo, možda je nekome ostao. Kako točno zaštitu ima Turudić? Ima zaštitu kao svaka žrtva kaznenog djela, ne kao izabrani državni odvjetnik, nego kao svaka žrtva kaznenog djela. Ovdje se radi o propucavanju vozila i takvu vrstu zaštite bi dali i dajemo na temelju analitike i prosudbe vrha policije svim žrtvama tih djela. A što to znači? Dva policajca 24 sata dnevno? O tome vam niti jedna policija, niti jedan ministar na svijetu neće javno govoriti, pa neću ni ja. Dobro, da li će se te mjere osiguranja pojačati kad stupi na dužnost? Pa on kad stupi na dužnost ima pravo, s obzirom da spada po zakonu u krug osoba koje su štićene, i onda je to nešto što je sigurno jače od ovoga. Dobro, mi sad svi očekujemo da se dođe do počinitelja. Ako se to doista dogodilo prije mjesec dana, umanjuje li to mogućnost uopće? Ja vam kažem, ja vam ne mogu govoriti o izvidima policijskim koji radi policija zajedno sa državnim odvjetništvom. Oni kad budu imali nešto što bi mogli podijeliti sa javnosti, oni će to učiniti, za razliku od ovih neodgovornih izjava političara sa političkim motivima u medijima. Htjela bih vas pitati vezano i za kadrove u policiji. Zadnjih godinu dana, evo barem ako se vodimo s medijskim objavama, bilo je jako puno slučajeva, dakle, odavanja službene tajne, lažiranje informacija, zataškavanja, zlouporaba različitih vrsta među redovima, dakle, uhićenih djelatnika policije. Je li to nešto što odskače od dosadašnje statistike? Znate što odskače? Odskače to da se to danas sve javno komunicira. Inače, pa to je u redu. Pa naravno da je u redu. Mi to i potičemo. Vi te informacije dobivate od nas. Dakle, mi vam šaljemo priopćenja da je neki policijski službenik napravio ovo ili ono. Što se statistika tiče, one su vam iz godine u godinu otprilike iste. To je između 400 do 500 disciplinskih postupaka, različite vrste. Od koliko policajaca? Pa više od 20.000. Od toga, recimo, prošle godine je 8 policajaca u disciplinskom postupku im je prestala služba. Nekih 24, čini mi se, su dobili uvjetnu kaznu otpusta, što znači da imaju nekakav rok u kojem se mogu pokajati, odnosno popraviti. Važno je da javnost dobije informaciju. Ja na tome inzistiram od prvog dana. Ako ima problema u policiji, ja sam siguran da je Ministarstvo unutarnjih poslova u tom smislu najotvorenija institucija. Dakle, mi nikad ne skrivamo kad je nešto evidentno, već prvi idemo sa informacijom vani, i ona ima preventivni i treba imati preventivni učinak i unutar policijskih redova, da se nikome ništa neće oprostiti ukoliko se na bilo koji način ogriješio zakon. Jeste li tu pojačali nadzor, unutarnje mehanizme? Pa imamo mehanizme unutarnje kontrole, imamo službu unutarnje kontrole koja svaki dan postupa po eventualno i nekim dojavama, prijavama građana. To je važno za sustav koji je represivan, to je važno za ljude koji imaju tu vrstu moći da se u svakoj situaciji ponašaju u skladu sa zakonom. Ja sam s te strane itekako zadovoljan i vidim da u konačnici naša policija je prepoznata izvan granice kao jedna od najučinkovitijih u Europi. Ne bi to mogli biti da i ovaj segment nismo postavili na transparentne osnove. Realno, nedostaje li policajaca? Evo, mi evo i u razgovoru sa postajama i motreći situaciju na terenu, imali dovoljno djelatnika? Pitam to zbog toga što cijeli ovaj sustav, dakle, i dakle ono što rade tijela progona, ima veze sa nekom brzinom i učinkovitošću, dakle i broj djelatnika ima veze sa učinkovitošću na terenu.
Pa vidite, mi imamo jedan optimalan broj kad usporedite broj policijskih službenika u državama veličine Hrvatske. Doduše imamo i svoje specifičnosti koje su vezane i za granicu i za turističku sezonu. To vam je otprilike to. Međutim, ono što mi radimo, recimo ta jedna od, mislim, ona prva SDP-ova vlada je ukinula srednju policijsku školu, što je po meni jedna od strateški najgorih odluka koje su se mogle donijeti, i mi smo sad to vratili. Međutim, treba vremena da se to sve stavi na razinu koja je bila. S druge strane, u ovom trenutku danas sigurno na nekoliko mjesta u Hrvatskoj mi imamo timove za prevenciju koji rade različite programe kako bi mlade ljude u srednjim školama i nešto starije privukli za posao u policiji. To daje rezultate. Opet pitam, bili izvidi bili brži, bili postupci bili brži da ima više djelatnika na terenu? Pa čujte, tu imate, što bi to značilo da ima više ljudi, sve se stiže. Vidjet ćete i vidite u konačnici da policija, ako, evo, vi ste novinarka, možete o tome bolje suditi, tko, kad govorimo o izvidima, je u mandatu ove vlade ili mene kao ministra dovodio u pitanje profesionalni rad policije. Ima prigovora na ove, na one. Međutim, policija radi maksimalno i profesionalno i učinkovito, i svaki dan imate objavu o tome da je riješeno neko kazneno djelo, da je policija otkrila nekakvu korupcijsku aferu, da je našla dokaze, da li bi bilo više. Čujte, uvijek bi bilo da je policajaca više. Ja, može biti i više, ali to vam nije nikakvo jamstvo uspjeha i učinkovitosti. Samo profesionalizacija, pustiti ljude da rade svoj posao u skladu sa zakonom, i onda imate ono što imate. A to su vam po svim godišnjim izvješćima u mom mandatu, policija ima najbolje rezultate u suočavanju i borbi protiv svih oblika kriminaliteta, javnog reda, sigurnosti, nego ikad u povijesti. I za sam kraj, da se još malo vratim na liste, danas je zadnji dan predaje i HDZ predaje liste. Da. Jeste li spremni za eventualno nekakva iznenađenja, iako evo i mi smo imali intervju s predsjednikom Republike pa je rekao da neće, u slučaju da evo se povuče u posljednji tren, to je do ponoći? Čujte, mi znamo da imamo posla, kao i cijela javnost, sa osobom koja je dosljedna jedino u nedosljednosti, ali s time se ne opterećujemo. Pratit ćemo. Hvala vam na ovom razgovoru za Hvala novi dan. Vama.